Dragi slušatelji, u danima smo koji su u znaku obilježavanja 34. obljetnice početka gospinih ukazanja u župi Međugorje, te i program našega radija prigodan i toj obljetnici prilagođen. I dok Međugorje nakon 34 godine još čeka svoj sud, vjerni puk sa svih strana svijeta svjedoči o milostima koje prima u ovome mjestu. Nakon više od 3 desetljeća puno se toga promijenilo. Nakon prvih vijesti o ukazanjima i početnoga poleta, mjesto se počinje razvijati, okupljati hodočasnike, uz pastoralnu skrb za župljane počinju se organizirati i razni seminari i skupovi, te donositi plodove, reći će zagovornici Međugorja. Drugi će pak kazati da se Međugorje okrenulo samo materijalnome i u tome tražiti razloge protiv. Pokušat ćemo se i u sljedećim minutama našega programa vratiti izvorima, prisjetiti se tih lipanjskih dana 1981. vijesti o ukazanjima, njihov odjeku u i izvan župe. No, vratimo se još malo dalje u povijest. Hercegovačka župa Međugorje osniva se 1892. odvajanjem od stare župe Brotnjo, odnosno Gradnići, i obuhvaća 5 mjesta: Međugorje, Bijakovići, Vionica, Miletina i Šurmanci. Za župu se od početka pastoralno brinu svećenici Hercegovačke Franjevačke provincije. Zanimljivo je da je prilikom osnutka za zaštitnika župe odabran Sveti Jakov Stariji, inače zaštitnik hodočasnika, gotovo stoljeće prije nego su hodočasnici sa svih strana svijeta počeli u nju pristizati. Do 24. lipnja 1981. župljani Međugorja žive uobičajenim životom ovoga kraja. Obrađivala se zemlja, sadio duhan i loza, proizvodilo vino, a zbog neimaštine, a i političkih prilika u tadašnjoj državi, mnogi su odlazili u svijet. No te 1981. život župe počinje se intenzivno mijenjati. Gospa je naime, osim 6 vidjelaca, odabrala cijelu župu i hodočasnike za svoje svjedoke i suradnike. To je posebno očitovano u poruci od 1. ožujka 1984. u kojoj prema svjedočenju vidjelaca Gospa poručuje: ja sam ovu župu na poseban način odabrala i želim je voditi. Želimo dakle danas u našem posebnom programu, osim hodočasnika i ljudi na koje Međugorje posebno utjecalo, čuti i župljane, ljude koji su živjeli ovdje i prije gospinih ukazanja i nastavljaju živjeti i dalje. Želimo čuti kako se vijest o gospinim ukazanjima odrazila na njihov život, te kako s jednim vremenskim odmakom na te događaje gledaju danas. U sljedećim minutama naš će gost biti gospodin Ljubo Jovanović iz Šurmanaca, jednoga od sela koje pripadaju župi Međugorje. Ja vas lijepo pozdravljam. Dobrodošli u naš blagdanski program. Hvala vam što ste me pozvali, posebno hvala što ste pozvali osobu iz običnog puka da može svjedočiti za istinitost gospinih ukazanja ovdje u Međugorju. Najprije bih pozdravio sve slušatelje Radio Mir Međugorje i ujedno bih izmolio jednu kratku molitvu. Draga naša majko Isusova kraljice mira, molim te blagoslovi ovaj naš razgovor i sve one koji nas slušaju, da sve ovo bude na hvalu Gospodina našega Isusa Krista. Hvala vam što ste pristali govoriti za naš radio, upravo svjedočiti o događanjima u župi Međugorje. Vratimo se u 1981. Kako ste vi doživjeli te glasove, te vijesti o gospinim ukazanjima? Kad sam se vraćao s posla, vijest o gospinim ukazanja prenio mi je moj otac. Zanimljivo je da sam tada baš dobio neku milost. Nisam lakovjeran, nisam naivan, ali sam dobio milost da sam odmah povjerovao u gospina ukazanja. I kad se vijest počela širiti,
poput plamena. To je zasmetalo onim bivšim vlastima, jugoslovenskim vlastima, i oni su na sve načine htjeli da to uguše, da nema okupljanja i da se o tome više ne govori. I osobe koje su mene poznavale, pitale su me je li se Gospa ukazuje ili ne ukazuje, jer bili su nesigurni, ljudi su bili neinformirani, smeteni, tek su bili počeci, tako da sam ja sa sigurnošću govorio, Gospa se ukaziva, ne bojte se. I takvi je smetnji bilo, evo, sve do dana današnjega, i još sam se više učvrstio u uvjerenju da se Gospa ukazuje. Jeste li dolazili tih prvih dana na Podbrdo? Možete li nam opisati malo i to ozračje tih dana? Ja se nalazim u filijali Šurmancima, ne znam je li odabrano ili spontano, stvorila se jedna grupa osoba koje su redovno dolazile u Međugorje u crkvu i na brdo ukazanja. To su bila dva čovjeka starija od mene, tada su imali negdje oko 50 godina, ja sam imao 24 godine. I bilo je nekoliko žena i 3 mlađe djevojke. To je bila kao jedna jezgra koja je stvarno redovno išla u Međugorje, čak smo išli 3 puta tjedno. Išli smo po makadamu, tada nije bilo asfalta. I toliki je neki entuzijazam bio nama, tolika glad i žeć za duhovnošću. Tako da se naš program sastajao, polazili smo iz Šurmanaca, moleći i pjevajući sve do crkve. Prisustvovali smo na liturgijskom programu u crkvi i kad smo se ponovno vraćali, opet smo pjevali i vraćali se s molitvom i pjesmom kući. A bilo je nekih zanimljivih detalja koji se mogu sjetiti. Neka smo i pričali usput i zanimljivo je to, baš smo to svi primijetili, osjetili. Uvijek je bilo evanđelje u crkvi o onome što smo mi pričali put. Je li to slučajno ili nije, ne znam, ali tako to potkrilo. Čak smo i svećenika ga pitali šta to znači. Spomenuo sam malo 3 one mlade djevojke. One su bile jako zanimljive, pune su žara bile i volile su me pitati da ja nešto pričam. Pričao sam neke zanimljive priče, naravno iz Svetog pisma i svoje doživljaje, i stalno su tražili da nešto priča. I ja s njima pričao i to bilo njima zabavno. I te 3 djevojke, znate gdje su završile? U Časnim sestrama. Prvi plodovi Međugorja. Od lipanjskih dana prije 34 godine sve se odvija nevjerojatnom brzinom. Vijesti se šire u cijeloj tadašnjoj državi, ali i izvan njezinih granica. Kako su dani prolazili, Međugorje počinje privlačiti sve više ljudi, dolaze prvi hodočasnici, ali dolaze i reakcije vlasti kojima se događanja u Međugorju nisu svidjela. Još će se nekih detalja iz toga vremena prisjetiti Ljubo Jovanović. Već se to nekako počelo se malo slagati, počelo se kocke slagati. Ja sam bio u jednoj molitvenoj zajednici gdje sam stekao jedno molitveno iskustvo i već su hodočasnici počeli dolaziti u crkvu, svećenika je malo bilo i svećenik koji je tada djelovao je zamolio nas, je pozvao nas u stvari da mu pomognemo moliti za bolesnike. I sad se sjeća nakon 30 toliko godina svih tih sudbina, svih tih želja, onih ljudi koji su došli da se za njih moli. Ispričao bi jedan moj susret sa ozdravljenjem, malo zanimljivim. Odmah u početcima crkva je bila u izgradnji, ispred crkvenih vrata su bile neke ploče, ne znam zašto su bile namijenjene, ali duge ploče naslagane, i vidio se jednu grupicu ljudi i žena gdje nose jednu djevojku na dasci vezanu da ne pane, da ne sklizne sa dasaka, i ostali su onako na pločama, još su crkva, ona je sama ostala. Ja sam prošao kraj nje i vidio sam, baš je bila u jednom stanju, što bi se reklo, ljepše iz groba ustaju. Bila je nepokretna, totalno bolesna, i misa se završila, bila je molitva za ozdravljenje i ja sam se spremao da idem kući i vidio sam neko žamorenje na izlazu iz sakristije, tamo gdje je sad vanjski oltar. Vidim galama, plač i strka novinara i sve se ovako približavali prema meni. Ja sam gledao i promatrao sam, vidim onu djevojku, ustala i hoda. I novinari, vidim, postavljaju pitanje, blicaju aparati, a jedna žena, vjerovatno to njezina majka, samo govori post molitva, post molitva, post molitva. Non stop to ponavlja, to plače od radosti. Tako da mi to jako dirnulo i taj događaj me još više učvrstio u autentičnost Gospinog kazanja u Međugorju. Naravno, pošto mi intenzivno išli,
posjevali Međugorje, već je to bilo poznato i bili smo pod prismotrom UDBE. I jedan od tih je sa mnom razgovarao, ali koliko sam primijetio nisam bio baš opasan za državu. Onako razgovarali smo i ja sam ga, ne znam, po Božjoj milosti jednostavno matirao u razgovorima i on je meni rekao ovo, nisam, kaže, neki teoretičar, ali te zbog toga mogu zatvoriti. Ja sam mu rekao, ja tebe razumijem, ti radi svoj posao, a ovo što ja kažem, to je istina. I jedna zanimljiva, spomenut će scena, dok sam išao prema Međugorju, naravno išlo se pješce, susreo sam dva zanimljiva čovjeka sa autovkama u ruci, u dijelima baš razlikovali su se od običnog puka. I nešto su razgovarali i razdvojili se. Ja sam u njima, Bog zna, možda nije, ali ja sam u njima prepoznao doušnike. I molitva za bolesnike je bila poslije mise. I prepoznao sam jednog tog čovjeka koji je došao i baš sam se ja za njega molio. I malo sam se poslužio lukavstvom, otprilike dao sam mu do znanja kao da imam dar spoznaje, pa sam mu rekao, između ostalog, zašto je on tražio da se moli, rekao sam mu da nije dobro biti doušnik. Sad šta je se od toga razvilo, ja ne znam, ali to je tako bilo. Meni uvijek se toga rado sjetim. Hoćemo li se još malo vratiti od te godine entuzijazma? Vi ste kazali, stvorila se i Šurmanaca jedna jezgra, nije to bilo neobično u to vrijeme, dakle mladi su rado odlazili na brda i u crkvu i tada kažu sve se stizalo i raditi i moliti i za sve je bilo vremena, a isto tako ljudi su se zbog režima kakav je vladao bojali i za svoje ukućane, naravno i za radno mjesto. Možemo li još malo o tim vremenima? Pa naravno da su se ljudi bojali. Ljudi se bojali jer i oni koji su bili zaposleni, ako nisu bili uključeni u sistemu, u partiju, bilo kakva sitnica je mogla izbaciti iz posla, imati problema. Ova jezgra što sam ja napomenuo, ona stvarno se nije bojala ili nije bila svjesna situacija, ali se nismo bojali. Još nešto o čemu su svjedoci početaka međugorskih zbivanja govorili u više navrata, to su vanjski znakovi koji su se događali u župi. Kažu da vanjski znakovi uopće nisu bitni, ali možda su bitni. Možda su bitni, da nisu bitni, ne bi Bog dopustio da se dešavaju. Kad ste to spomenuli, ja sam radio u jednom poduzeću gdje su radile 3 nacionalnosti, Hrvati, Srbi i muslimani. I uvijek se okupljala oko mene i uvijek je tema bila Međugorje u to vrijeme. I ja se sjećam, čini mi se, 83. 4. nije bitno. Uglavnom, te godine, jedno vrijeme, skoro pola godine je mogao svak vidjeti Gospu na križu. Oko 9 do 10 sati izjutra. I stvarno je bilo, ja sam to gledao. I kad smo mi raspravili, ukazivali se Gospa, ne ukazivali se Gospa, ja sam njima rekao ovako, ajmo sjest u auto da vidite Gospu. I oni su, kad su to čuli, najprije se začuli to odlučnosti, je li to uopće moguće. I oni koji su možda htjeli ići, oni nisu išli samo iz tog razloga, kad bi otišli u Međugorje, njihova pozicija u poduzeću bi bila uzljuljana i možda bi bili izbačeni, morali bi vratiti crvene partijske knjižice i tako da je baš strah vladao što se tiče toga. Bili su oprezni. I napomenuo bi nešto što sam još vidio dok sam išao sam iz Šurmanaca prema Međugorju, govorim o vanjskim znakovima. Bila je večer, kišno vrijeme i poslije toga je dunio nas vjerac. Vrijeme se razbistrilo tako da se jasno vidio križ. A ja u križ nisam gledao, nego sam gledao jedno dijete koje je jedno 20 metara išlo ispred mene, pošto je kiša padala, ono je točno u loku kleklo. I sad meni nije jasno što je kleklo u loku. Ja sam podigao pogled na križevac i vidim križevca nema. Jedan bijeli stup koji se miče, koji se kreće. I ja sam tu stajao jedno vrijeme i vidim da to još uvijek traje i pošao sam u crkvu da se molim. Kad sam došao u crkvu, vidio sam u crkvi nema nikoga. I kad sam malo bolje pogledao, vidim svi su izišli van crkve, tamo gdje je sad vanjski oltar, jer prije tamo vanjskog oltara nije bilo, bila je obična trava. I oni su gledali taj prizor. Znači nije mi se pričinilo, bilo je više svjedoka. Drugo što sam vidio, kad smo išli ova naša grupica iz Šurmanaca, ja sam malo iza njih zaostao i slučajno sam pogledao u nebo i vidio sam iz pravca istoka prema Međugorju jednu kuglu žučkasto zelenu na toj visini otprilike od kilometar, možda i manje veličine
košarkaške lopte, ona je išla takvom brzinom da se ja mogao normalno pratiti i izgasla se nad crkvom. I to sam odmah sutri dan u preduzeću gdje sam radio pričao ljudima i još neki moji prijatelji su išli istu večer u Međugorje, ali sa suprotne strane od Ljubuškog. Kaže, mi smo to isto vidjeli. Kuglu sa istočne strane izgasla se nad crkvom u Međugorju. Župljani i sami iznenađeni onime što se događa suočavaju se s jednom novom situacijom. Dolaze prvi hodočasnici. Kako su im prenosili što se događa, kako su svjedočili. Prvi hodočasnici su počeli pristizati i mi smo se njima tako radovali kao rođacima. Jer i nama je to bila potpora i potvrda koju smo prihvatili odmah u početku gospinog ukazanja. Mi smo čak brojili autobus. Nije bilo ovih velikih kuća, tako da smo imali pregled sve što se dešava u Međugorju. I kad smo ugledali napuh 5 autobusa, to je bila velika gužva u ono vrijeme. I mi smo se toliko radovali tim ljudima, a nismo se radovali autobusima zbog pansiona, jednostavno čisto zbog Gospe, zbog njih samih. I to je baš bila ona čista, istinska vjera da je Bog ostala do dana današnjega tako. I naravno, ljudi su bili susretljivi. To se već znade, to je već se tu puno o tome pričalo, da su nudili hodočasnike vodom, sve što im je potrebno bilo, ljudi su im iznosili i davali im. Međutim, mi u Šurmacima dole nismo imali tu milost da to uradimo jer smo bili odvojeni. Nismo tada bili nepoznati. Nakon prvotnog zanosa, zbivanja u Međugorju i za Župljane i okolna mjesta postaju stvarnost. Počinje se graditi, prihvaćati ljude sa svih strana svijeta. Potom dolaze i rat i ratna zbivanja koja su, ne samo kada je u pitanju Međugorje, puno toga promijenila. No to su i vremena u kojima su ljudi iz Župe osjetili da imaju posebnu Gospinu zaštitu. Međugorje je ostalo netaknuto, a osjetilo se, zahvaljujući međugorskim hodočasnicima, što znači imati prijatelje u svijetu, i u humanitarnoj pomoći i u pomaganju da se prenese istina. Dosta je godina prošlo, dosta se toga promijenilo. Evo kako s jednim vremenskim odmakom o tome promišlja naš sugovornik. Međugorje se počelo razvijati i duhovno i materijalno. Ja bih rekao da je ono kao jedno, što se sad spominje, goruščino zrno. Ono je polako raslo, neprimjetno i izraslo je u jedno veliko stablo u kojem se gnijezde sada svi oni koji su skršena srca, svi oni koji traže mir, koji traže radost, koji traže smisao života i tu ga nalaze. I to je stablo iskićeno takvim ljudima, takvim osobama. A istovremeno postoji druga strana. Ljudi kojima nije stalo do duhovnosti, kojima nije stalo do Međugorja i oni imaju svoje druge ciljeve. I o ovome se puno priča u medijima, namjerno se to priča o materijalnom Međugorju. I samo se ono kroz medije lansira. Ja sam o tome malo razmišljao što je to tako. Mi znamo, naš pad ljudi je bio sa duhovne na psihofizičku razinu. I mi smo zaglibili u materializmu i Gospa je upravo došla, jer smo došli do te mjere da više ne znamo iz toga izići. I ona je došla u Međugorje da nas izvuče iz tog blata materializma, iz tog grijeha, da nas ponovno vraća na tu duhovnu razinu. Međutim, znamo da ona koliko puta govorila u Međugorju, draga djeco, molite da se ne ispuni plan Sotone. A Sotona je jako ljubomoran. On je jako ljubomoran po meni na Gospu i duše koje se spašavaju po milosti koje ona tu. Ona ima plan da ljude diže na duhovnu razinu, a Sotona da vraća na onu psihofizičku razinu gdje je on jako uspješan. I on ima jako lukav plan. On nikad neće nekome reći ukradi i ta osoba će naravno da reće to je grijeh, neću ukras. I on se tim ne služi. On najprije počne po meni ponudi osobi neku sitnicu koja skoro neprimjetno u sebi ima neki prekršaj. I osoba kad to vidi, a to je ugodno i godi joj, ona to prihvati i skoro ne nađe tu nikakva razloga da ne prihvati, ali tu postoji jedna klica grijeha koju ne prepoznaje i ona se razvija u osobi. I Sotona drugi put ponudi malo više i navikava je malo pomalo dok ne dođe do stanja velikog prekršaja i toliko bude ta osoba zavedena da misli da je u Božjoj milosti i u prekršaju uvijek je u kratkom spoju.
misle da su oni u pravu. I kad njima kažeš o ispovijedi, oni obično kažu ne znam šta ćemo ispovjediti, mi nemamo grijeha. Pa kad ne pričaš o Bogu, oni se odmah počnu buniti šta ti imaš nama pričati, mi smo dobri vjernici. I to je jedno teško stanje iz kojeg, eto, samo Božja milost može takve ljude izvući. I mislim da je baš im nastala jedna selekcija, oni koji su predijeli za Gospu i oni koji su baš otišli od vjere. Mnogi pak svjedoče da su u Međugorju našli poseban mir, osjetili da se mogu mijenjati, obratiti se. Taj prvotni zanos utkati u svakodnevni život, početi se mijenjati, duhovno razvijati, dopustiti da Gospa mijenja i vodi svome sinu, dugotrajan je i svakodnevan proces, podložan kušnjama. Osobno promišljanje Ljube Jovanovića. Što je mene najviše utjecalo, to su one prve Gospine poruke koje su možda zaboravljene i ne spominju se često. Prva Gospina poruka je bila: draga djeco, ja sam došla da vam kažem da Bog postoji. I mislim da je to jedan od velikih problema. Da ljudi uopće ne vjeruju da Bog postoji. I ja sam bio u jednoj takvoj situaciji gdje nisam vjerovao da Bog postoji. Ja jesam išao u crkvu, ali nije to bila nikakva vjera, to je čisto onako da se ide. I čak sam bio malo i zalutao, tražio sam mir, tražio sam istinu na drugim stranama i Božja je milost htjela tako da upoznam osobu koja me uvela u kršćansku, katoličku, pravu dubinsku molitvu. I u dubini sa srca čuo glas Božji: ja sam Gospodin Bog tvoj i nemoj imati drugih bogova osim mene. I ta mi je osoba protumačila, nije tada sve bilo jasno, makar je bilo sve jasno, da sam ja lutao i da se vratim ponovno pravome Bogu i da je on moj Bog. I poručio bi svima onima koji nas sad slušaju da Bog postoji. Bog postoji, ne postoji neka sila, nego postoji Bog, osoba sa svojim imenom, a to je Isus Krist. I kad mi susretnemo Isusa Krista, a on želi da ga mi susretnemo i možemo ga susresti, potpuno se mijenja naš život. I ništa nije više kao što je prije bilo. Sve se mijenja i ta avantura sa Isusom je jako zanimljiva i dobije se puno milosti, puno se dobije poticajni stvari. Mogu bi o tome pričati u jednoj drugoj emisiji, jer toga sam za ovih 30 godina stvarno puno doživio u drugovanju sa Isusom. I sad sljedeća poruka, ja bi malo htio i o molitvi. Kad je Gospa došla u Međugorje, ona je rekla najprije da se moli 7 očenaša. I naravno kasnije ona povećavala. I može se često čuti uzrečica kad nekoga pita kako treba moliti, koliko treba moliti, obično se kaže treba moliti malo, ali kvalitetno. To je djelimično istinito i nedorečeno. Ja bih rekao ovako: treba moliti puno i kvalitetno. Da bi to bilo jasnije, kad uzmemo malo dijete i dajemo mu vode, ali dajemo mu malo vode, ali kvalitetne vode. I ako se normalno fizički razvija, ono sve jače i njemu treba sve više vode i kvalitetnije vode. I tako kad čovjek odraste, posebno kad počne obavljati svoje dužnosti, on se znojom radi i što više radi, njemu treba sve više vode. Znači kad čovjek i duhovno tako kad se razvija, on osjeća želj za sve većom i većom molitvu. I tako da može ući u jednu neprestanu molitvu koja se govori u Svetom pismu. I sad postoji ljudi koji kažu da nemaju vremena za molitvu. Evo ja mogu im proročki reći: vi imate vremena za molitvu, samo vam se molitva sakrala. Ako imate vremena, pronađite, možda se nalazi iza neke vaše sapunice omiljene koju satima gledate. Možda se vaše vrijeme nalazi negdje iza interneta kojima satima gledate. Možda se nalazi u pohlepi za novcem. I mislim, ako nađete svoje izgubljeno vrijeme, da će se početi mijenjati ljestvica prioriteta u našim životima. Polako će Isus dolaziti na prvo mjesto u našem životu i desit će se čudo. A čudo je, imat ćemo viška vremena. I treća poruka koja se mene dojmila, ali Gospa je znala šta ovaj narod muči. On je živio toliko i na imaštini. Bio je siromašan i bojao je se za svoju egzistenciju. Jedna od prvih poruka je bila Gospina: draga djeco, čitajte evanđelje o providnosti. Najprije tražite kraljevstvo nebesko i ostalo će vam se nadodati. Ja sam čvrsto u to povjerovao. Evo, mogu javno ovako preko radija reći, nemam baš neki poduzetnički duh
i nisam baš nadaren da mogu doći tako lako do novca, ali sam počeo graditi kuću, napravio sam kuću, 3 djece sam školovao i jedan me svećenik pitao, pa kako ćeš ti to uraditi? Pa ja rekao, ne znam, ali uz Božju pomoć oni će završiti školu, evo završili su školu i tako da sam puno puta iskusio baš tu Božju providnost, ali uvijek je bio da sam tražio Kraljicu nebesku. I mislim da je tu svakome riješena financijska situacija. U pismu svetom je riješena financijska situacija. Bog stoji za svoje riječi, samo im treba povjerovati. Naš gost u prigodnom programu uz 34. obljetnicu Gospinih ukazanja bio je župljanin, mještanin Šurmanaca, gospodin Ljubo Jovanović, koji je govorio o međugorskim zbivanjima od prvoga dana i kako su ona utjecala na njegov život. Duboko uvjeren u njihovu istinitost i svoj pristanak na ovaj razgovor izrazio je riječima: "Biće mi čast svjedočiti za onu koja je radi nas sišla s neba." U tom je duhu i njegova poruka za kraj ovoga razgovora. Čestitao bi svima onima koji žive Gospine poruke. A onima koji ne žive Gospine poruke pozvao bi da ih žive, jer ako budu živjeli Gospine poruke, desit će im se ovo. Upoznat će Gospu, zavolit će Gospu i susreće Gospu. A susresti Gospu znači susreti poniznost i upoznati poniznost. A poniznost je jedan od najmoćnijih odašiljača koji primaju i hvataju frekvencije Duha Svetoga i sve će im biti jasno. I automatski se ovdje uklapa Isusova poruka iz Evanđelja: "Hvala ti, Oče, što si ovo otkrio malenima, a sakrio umnima i pametnima." I još jedna zgoda iz Svetog pisma se na ovo jednostavno sama o sebe dolazi, a to je kad su prikazivali Isusa u hramu. Isusa nitko nije prepoznao da ni pismoznanac učenika. Prepoznala su ga samo ona proročica Ana i starac Šimon. Što znači, samo ponizne duše su prepoznale Boga u hramu. I nije samo da ga nisu prepoznale, nego su ga kasnije i nijekale. To nije Bog. I tako se nešto slično i danas, posebno u zadnje vrijeme, dešava s Međugorjem. I zato, dragi prijatelji, kad ste rekli da Isus nije Bog, ne znači da on nije Bog. I ako neko danas kaže da nema Međugorja, to ne znači da nema Međugorja. I ako dođe do takve situacije da Međugorje umre kao Isus u grobu, ne bojte se, ono će uskrsnuti. Međugorje danas mnogi zovu najpoznatijom župom u svijetu. Pridonijela su tome zbivanja u župi od prije 34 godine. Datumi 24. i 25. lipnja posebno su upisani u povijest ove župe, kada djeca vidioci javljaju da im se ukazala Gospa koja se predstavila kao kraljica mira. Poruka mira pronijela se u cijeli svijet i urodila mnogim duhovnim plodovima, među kojima su i duhovna zvanja kako u župi, tako i izvan nje. Župa je poznata po duhovnim zvanjima još iz ranijih vremena, a proteklih godina zvanja se, prema svjedočenju svećenika i časnih sestara, javljaju kao plod Međugorja. To je slučaj i s 3 časne sestre koje pripadaju redovničkoj zajednici Družba sestara Franjevki od bezgriješnog začeća iz Dubrovnika, a koje su podrijetlom iz župe Međugorje, točnije iz Šurmanaca, jednoga od sela koje pripada župi. Prijateljice koje su, čim su čule vijest o ukazanjima, pohitale u Bijakoviće, u Međugorje, Darija, Marija i Željka Jovanović, kasnije će zajedno, odazivajući se Božjem pozivu, ući u družbu. Jedna od njih, sjećajući se prvih dana i vijesti o ukazanjima, ispričat će tako kako je to bilo, spajajući zapravo zajedničku priču u jednu. Ja sam sestra Željka Jovanović, rođena sam u Šurmancima, filijala župe Međugorje. Rođena sam 21.6.1964. godine. Za ukazanja sam čula, mislim, 3 dana nakon što su bila prva ukazanja, što se prvo ukazanje dogodilo. Moj brat, ja, moja nevjesta, moje prijateljice, čim smo čuli, iste večeri smo pošli u Međugorje vidjeti što se gore događa.
Pošli smo na brdo ukazanja. Bilo je to za nas jedno iskustvo do sada neviđeno, nismo znali ništa puno o tome, raspitivali smo se, upoznali smo djecu, vidioce. Ja sam Ivanku i Vicku prije poznavala. Vicka je dolazila nekada u Šurmance pa smo se viđale. Upoznala sam i druge vidioce, Jakova, Ivana. Mirjanu nisam poznavala, ona je živjela u Sarajevu, s njom se nisam susretala, iako jesam, nismo se poznavale. Naši prvi dani su bili jako zanimljivi zato što sam često bila na ukazanjima s vidiocima. To su bila nezaboravna iskustva za mene, za moje prijateljice, za moje susjede koji su rado sa mnom išli u Međugorje. U to vrijeme nismo imali auto da bismo mogli brzo doći do brda ukazanja, do Međugorja, išli smo pješice. A poći pješice iz Šurmanaca do Međugorja trebalo nam je oko 2 sata hoda. 2 sata smo bili otprilike na misi na ukazanju i onda bi nam trebalo ponovno 2 sata da se vratimo u Šurmance. Vraćali smo se uveče u kasnim satima, noću, svaki povratak smo proveli u molitvi i pjesmi i to su nezaboravni odlasci i povratci koje ću pamtiti cijeli život. Sestra Željka prisjetit će se kako je tada proživljavala vijesti o ukazanjima, odnosno činjenicu da su izravni akteri zbivanja, vidioci, njezini vršnjaci i mladi otprilike njezinih godina. Što je to za nju značilo i je li se pitala kako bi se ona osjećala da se to njoj dogodilo? Pa pitala sam se često, ali znala sam da je to Božji izbor. I bila sam sretna što sam rođena u Župi i što imam milost upoznati, što sam imala milost upoznati i s njima se družiti i što sam imala milost biti često na ukazanjima. Ja sam bila zaista sretna. I nisam bila ni u jednom trenutku zavidna što se nije Gospod ukazala meni. Bila sam sretna što sam bila dio tog ukazanja, što sam imala milost biti, prisustvovati, što sam imala milost živjeti s tim ljudima, gledati njihova ozarena lica, gledati kako se ljudi obraćaju, kako se mijenjaju, sve me to ispunjalo. Kako je bilo tada ozračje među vašim vršnjacima, primjerice u školi, u selu? Kako su oni to doživljavali? Moji vršnjaci u školi, ja sam išla u medicinsku školu u Mostar, nije bio dobar odaziv, mnogi su se smijali i nisu vjerovali, a ja im nisam zamjerala zato što oni nisu bili upoznati s time. U to vrijeme znate već koje je vrijeme bilo, kako se sve to odvijalo. Ljudi nisu bili informirani, bilo je vrijeme kakvo je bilo, ali ja sam svjedočila svoju vjeru i pričala sam o svojim prisustvima na ukazanjima, nisam se nimalo ustručavalo, iako sam bila često ismijavana. Ali mi to ništa nije smetalo, jer sam bila ispunjena radošću. I kako je život tekao dalje? Kako se događa odluka za odlazak u časne? Ja sam često, skoro svakodnevno dolazila u Međugorje, često sam bila nazočna u ukazanjima, išla na svetu misu, na vjeronauk i jednoga dana sam osjetila poziv da me Bog zove i rekla sam ne, nije to za mene. Od početku sam taj poziv nekako odbijala, ali iz dana u dan taj glas u meni je bio sve jači i jači. I rekla sam, Bože moj, ako me ti zoveš, ti mi daj da ja to prepoznam na pravi način. I jednostavno nisam mogla više odbijati Gospodinov poziv i rekla sam, Bože moj, evo ti, ja sam tvoja, učini ono što misliš da je najbolje sa mnom. I onoga dana kad sam donijela odluku, bila sam jako, jako sretna. Tu odluku sam rekla svome župniku, tada je bio fra Tomislav Pervan. On je zaista bio radostan kad je čuo da se netko odlučio poći u samostan. Kad sam tu svoju odluku priopćila mojim prijateljicama, sestri Dariji i sestri Mariji Jovanović, koji su isto iz Šurmanaca,
One su me pitale kako sam se odlučila, gdje bih pošla, kakav život izgleda u samostanu, jer sam ja od njih bila malo starija pa sam nešto više znala o tome. Ja sam im rekla sve što sam znala, nisam puno znala, ono što sam znala sam im rekla. One su vjerojatno malo razmišljale o tome da bih pola godine nakon mog pristanka i one rekle da su i one donijele odluku da bi i one rado sa mnom pošle u samostan. Kako ste se upravo odlučili za družbu u kojoj ste danas? Ja sam išla u osnovnu školu u Čapljinu, a u Čapljini, u župi Čapljini su djelovale naše sestre u kojoj se zajednici sada ja nalazim, iz Danača. Tad sam poznavala sestru Emiliju Jasak i u to vrijeme je iz župe Čapljine su pošle dvije sestre, djevojke na Danče. I ja sam s jednom grupom djevojaka i mladića pošla posjetiti te dvije djevojke u Dubrovnik na Danče i tad sam prvi put vidjela samostan i sestre. Sestre su me svojom jednostavnošću osvojile, bile su tako vesele, jednostavne, drage sestre, a kad sam prvi put posjetila samostan Danče, tada nisam razmišljala da bih mogla doći u samostan, ali mi je taj ambijent u koji sam došla, i vanjski i unutarnji, i sestre, ostao u nezaboravnom sjećanju. I kad sam se odlučila za poziv, prva misao mi je bila Danče. Tako da se nisam dvoumila u koji samostan, jednostavno taj samostan nisam mogla zaboraviti. I zaista taj samostan je za mene jedan od najljepših samostana uz more. Poznat je zato što je 200 godina u srednjem vijeku su na ovom prostoru živjeli gubavci. To je bio leprozorij, tu su živjele duše koje su svoje zadnje dane u mukama, bolestima provodile na ovom mjestu. To je vrlo zanimljiva jedna povijest, o tome bi se moglo dugo govoriti. Taj povijest je za mene jako bitna. O tome sam pisala na svom diplomskom ispitu, diplomskoj radnji. Vrlo zanimljivo. Danče je mjesto koje zbog svoje povijesti ima osobiti i duhovni pečat, odnosno družba sestara Franjevki od bezgrešnog začeća iz Dubrovnika. Bilo je dakle odredište i početak jednog novog puta i života triju časnih sestara iza Šurmanaca, sestara Željke, Darije i Marije Jovanović. Osim u Dubrovniku, sestre djeluju i u drugim gradovima i mjestima, a sestra Željka će nam ispričati kako je tekao njezin put. Ja sam sa sestrom Darijom i Marijom došla 28. kolovoza 1983. Sjećam se, bio je četvrtak i dovezao nas je fra Slavko Barbarić u samostan. I tog dana sam ušla u kandidaturu, a 5. rujna 1984. sam ušla u novicijat, a 1985. 8. rujna sam položila prve zavjete. Nakon prvih zavjeta pošla sam u Zagreb, 1 godinu sam radila u dječjem vrtiću, da bih se nakon toga vratila u Dubrovnik, raditi u laboratoriju Doma zdravlja u Dubrovnik 2 godine. Nakon rada u Dubrovniku pošla sam u Njemačku u Ludwigshafen raditi u jednom staračkom domu od 1989. do 1994. godine. Nakon povratka u Dubrovnik zaposlila sam se u općoj bolnici Dubrovnik u laboratoriju, znači od 1994. do danas radim u bolnici. I danas, kaže, u Međugorje rado dolazi i uvijek se probude sjećanja na prve dane. Prvi dani koje sam provela u Međugorju na ukazanjima i svidiocima ostali su nezaboravni u mom životu. Te događaje često prepričavam drugima s kojima se susrećem, koji me pitaju o tim događajima. Bilo je vrlo zanimljivih susreta i s gospom i s vidiocima i sa svećenicima u to vrijeme koji su gore bili. To je ostavilo na mene jedan dubok dojam, jedno duboko iskustvo koje ispunja cijeli moj život.
i to nastojim prenijeti drugima i danas kad dolazim u Međugorje, kad nekad sretnem vidioce, kada dođem na brdo ukazanja, prisjetim se tih prvih dana koji su još toliko živi u mom sjećanju, u mojoj duši, koje ispunjaju i moju molitvu i moj život i koje s radošću mogu prenijeti drugima. Biste li mogli kazati da je vaše zvanje plod Međugorja, međugorski? Sigurno. To je Božji poziv. Bog nas poziva na različite načine. A ja vjerujem da je moje zvanje plod međugorskih ukazanja. Da se Bog na taj način poslužio da pozove mene i da pozove moje prijateljice. Zahvaljujemo sestri Željki Jovanović na svjedočenju u prigodnome programu Radio Postaje Mir Međugorje u povodu 34. obljetnice Gospinih ukazanja.